znak solidarnosti s beskućnicima, građani su noć prespavali na otvorenom. Prije toga riječki su kuhari kuhali za beskućnike, a o svojim iskustvima govorili su bivši beskućnici. Na Mololongu okupili su se brojni trkači, rekreativci i šetači. Božićna utrka Torpedo Runnersa promiče trčanje i rekreaciju, a uvijek ima i humanitarni cilj. Na oduševljenje najmlađih, danas je na Korzu krenuo vlakić Djeda Mraza, vozit će sve do 16. siječnja. U dva dana nastupilo je 12 bendova, dodijeljene su nagrade Rirok Kipići za 2021. godinu. Sutra pretežno sunčano uz umjerenu buru. I ove godine održana manifestacija Jedna noć pod zvijezdama posvećena riječkim beskućnicima. Njima, nažalost, ova akcija solidarnosti i pomoći ne traje samo jednu večer. Ovaj projekt, odnosno ova inicijativa Jednu noć pod zvijezdama održava se treću godinu za redom. Glavni cilj je zapravo senzibilizacija javnosti za problem apsolutnog uličnog beskućništva, odnosno onih osoba koji nemaju nikakav fizički zaklon, krov nad glavom. Teškoće u kojima se ti ljudi nalaze teško je predočiti. Stigma i predrasuda da su si oni sami krivi veliki je problem. Putem ovakvih akcija želi se dati do znanja da se svatko zbog nesretnog spleta okolnosti može naći na njihovom mjestu. Radimo 12 sati dnevno, pružamo različite usluge, ne samo temeljne usluge kao što su prehrana i higijena, nego one usluge koje su prilagođene osobi koje nam dolazi, a to znači smjeramo na cjelovitu pomoć. Na godišnjoj razini naš centar posjeti, znači usluge pružimo do 250 osoba. U kući utočišta čule su se ispovijesti bivšeg beskućnika Mile Mrvalja i sadašnjih beskućnika. Dragan Todorić u kući utočišta uz svoje zdravstveno stanje pronalazi fizičku i duhovnu terapiju svojim volontiranjem. Najveći problem je birokracija, ponovno se vraćam birokraciji, predrasudama da su svi beskućnici, neradnici, polupismene osobe, da ne nabrajam, jer ja sam rekao da beskućnost nije prelazna bolest. Što je gospodin Mrvalj rekao, imao sam nekad u životu sve, sad sam ostao bez kuće, bez ičega, sve, ali znate kad ste pravi beskućnik, nekad izgubite materijalna sredstva, nekad izgubite ljude. Da ima dobrih ljudi koji su voljni pomoći, pokazali su se brojni volonteri iz raznih udruga, među kojima su i volonteri Crvenog križa. Mi smo ovdje došli na poziv veoma dragih ljudi, sestre Veronike i svih onih kojima je pomoć potrebna. Veoma se veselim što smo ovdje danas tu zajedno sa njima i nadam se da ćemo im uveseliti barem jedan dan pred ovo božićno godišnje vrijeme. Za desert savio ću od jabuka sa flambiranim mandarinama, a za glavno jelo smo i napravili jedan fini gulaš sa povrćem i krumpiricom palentom. Ne okretati glavu prvi je korak u pomoći ljudima u nevolji. Informiranje institucija o ljudima koji imaju problem beskućništva, donacije hrane i higijenskih potrepština dobrodošla su djela kojima činimo dobro drugima i sebi. Bili rekreativci ili profesionalci, danas su svi bili dobrodošli na Mololongu. Ja sam Gaja. Ja sam Lana. Ovo nam je već drugi put da smo ovdje. Drugi put sudjelujemo, iako nam je lijepo, trčimo svake da. Godine. I... Nije hladno, dobro je. Rekreativno trčim. Sudjelujem ovdje, ja mislim da mi je ovo treći ili četvrti put. Ja sam Iva Tomić-Mojver, triatlonka. Lijepo je zato što mogu uživati svi. Znači i djeca, roditelji, obiteljski se može doći. Evo ja sam došla sa svojom dječicom. Znači možemo, ne znam, možemo se zabaviti, možemo popiti piće, možemo pojesti fritule, možemo plesati, možemo trčati, možemo se smijati, družiti, stvarno lijepo. U šestom izdanju tradicionalne prosinačke utrke Ho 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 Run, tko god je htio mogao je sudjelovati u natjecateljskoj i revijalnoj utrci. Ova manifestacija, osim što promiče trčanje i rekreaciju, obilježena je humanitarnom akcijom. Svake godine Torpedo Runneri održavaju dobrotvornu utrku za naše male sugrađane kojima je potrebna pomoć, tako i ove godine za Ritu i Tina. Želimo im sve najbolje i evo ga, priredili smo, znači, malo i kolačića i drugih prigodnih slastica, tako da se ljudi mogu počastiti. Volimo ovakve manifestacije, u biti te humanitarne akcije, tako da se odozovem na svaku, a u ovoj smo odlučili napraviti kiseli kupus sa kobasicama. Ipak je to advent, ipak je to vrijeme kupusa, tako da radim se da će se mnogima svidjeti. Ručno rađeni božićni ukrasi, domaći pekmezi, slastice, tombola samo su neke od ponuda kupnjom kojih su ljudi mogli pripomoći donacijama.
Svakako bih naglasila da su nam se ove godine, osim članova atletskih klubova i trkača, pridružili i mnogi drugi riječki sportaši, i boksači, i veslači, i triatlonci, i biciklisti. Dakle, ima nas sa svih strana. Sa svih strana, Riječani koji su bili u mogućnosti posjetiti i podržati ovu akciju, pokazali su dobro srce i time dali do znanja da oni najpotrebitiji nisu ostavljeni po strani. Zimska priča iz Benčića počinje u ponedjeljak. Pripremljen je bogat program, a dio zanimljive zimske priče je i sajam Riječka Mostra. Imamo prvi sajam riječkih umjetnika, velikih i malih, što me posebno veseli, naravno, uz ovo velikih i malih, jer se vrlo veliki broj osnovnih škola i vrtića prijavio sa pravim malim umjetničkim djelima. Ostvarenja su im fenomenalna. Uz djecu sajam će obogatiti svojim djelima i već priznati riječki umjetnici u raznim granama umjetnosti, pa će se na štandovima naći između ostalog i nakit, slike, fotografije i kiparski uradci. 12 štandova, to je za prvu godinu početak, mali ali siguran. Evo, radujemo se i pretpostavljam da će to ući u nekakvu adventsku kolotečinu i da će to biti dio ponude grada Rijeke s kojim ovo radimo u partnerstvu. Radno vrijeme sajma je od ponedjeljka do nedjelje od 12 do 20 sati, a mjesto radnje prizemlje Palače Šećerane. Mogu reći da sam na to posebno ponosna, s obzirom da je zaista ovo velebno zdanje na ponos ne samo Riječana i Hrvatske, nego i puno šire. Mislim da ovakvog muzeja nema na daleko i evo, možda će se neki ljudi tu po prvi put naći, osim da razgledaju Šećeranu kao muzej grada Rijeke i naš sajam ovdje u prizemlju. Ulaz je moguć uz COVID potvrdu, a sve izloženo može se naravno i kupiti. Mladi umjetnici iz vrtića i škola svoja će djela prodavati putem donacija. Te donacije poslužit će za kupnju materijala za njihova nova umjetnička djela. Od danas na radost najmlađih Riječana korzom vozi vlakić Djeda Mraza. Došao je nešto kasnije nego ranijih godina, no ostaće sve do polovice siječnja. Vlakić prometuje od trga Bana Jelačića preko korza do Jadranskog trga i istom rutom natrag. Vožnje se održavaju ujutro i poslije podne. Vlakić djecu i roditelje prevozi besplatno. Dobra glazba, brojni glazbenici i publika ove godine obilježili su 43. Rirock festival. Evo, 43. Rirock, fantastična večer. Jedan vjerovatan događaj koji je izuzetno bitan za samu Rijeku. Nastupa 12 bendova, skupljamo donacije za malog Tina koji boluje od cerebralne paralize. Također skupljamo novce za azil. Festival je bio podijeljen na dva dana, a publika je dobila šaroliku ponudu novih i već poznatih bendova. Ja sam Sick Boy gitarist Johnny Quida. Evo, ovo je prvi nastup Johnny Quida dok je ovo stanje s pandemijom i dalje tu. Obećali smo show, najavili smo show, odradili smo show i jako sam zadovoljan. Ja sam Toni Peruško iz benda Restless Sea. Sviramo u 10:20 danas prije Ateist Rapa. Koji put je ovo da ste na Riroku? Ovo je prvi put da smo na Riroku, ovo je prva godina uopće postojanja našega benda, tako da mislim da smo čak najmlađi bend ovdje. Zdravo, Dr. Popa, Taste Rap, Novi Sad. Po ne znam koji put u Rijeci, nismo jedno vreme bili, ali eto nas opet. Svaki put smo se lijepo proveli, bit će tako i večeras i jedno čekamo da opet dođemo. Album cover, t-shirt art, spot, nove nade, neke su od kategorija u kojima je stručan žiri, među kojima su Sara Ivelja i Velit Đekić, dodjeljivali nagrade. Marko, bas gitara, Krin. Ja sam Rade iz benda Krin. Ovo nam je druga Rirock nagrada. Dobili smo jednu 2019. godine za t-shirt art. Moram priznati smo jako, jako zadovoljni što smo dobili za single godina. Nekako to nam stvarno
smo dobili neku potvrdu da nešto i vrijedi to što radimo. Ove godine smo izdali taj naš album koji je očito primijećen. Vrlo je lijepo dobiti nagradu, ipak je to jedno priznanje kad te neko prepozna, lijepi je taj osjećaj. Žulj, The Folk of Mangrovia, Mammoth, Soul Case, She's Chaos nagrađeni su u ostalim kategorijama. Osim Kipića, dijelili su se i sponzorske nagrade od snimanja albuma Arta, kupnje opreme pa do intervjua i 30 sati miksanja i snimanja. Živo, ne? Meni je ovdje super, mislim, zanimljivo. Što bi na ljude i kao bendove koji su ovdje, mislim, jako je zanimljivo. Odlično, bendovi su super. Baš se veselimo ovo, mislim, 43. re-rock. U Primorsko-goranskoj županiji danas je 216 novooboljelih od koronavirusa, 317 osoba je ozdravilo. Broj aktivnih slučajeva u županiji danas iznosi 3485. Tijekom jučerašnjeg dana obrađeno je 1407 uzoraka briseva. Ukupan broj hospitaliziranih pacijenata koji se liječe od COVID-19 bolesti je danas veći za 6 pacijenata u odnosu na jučer i iznosi 125. U jedinici intenzivne skrbi na respiratoru nalazi se 17 pacijenata. Tijekom jučerašnjeg dana u Riječkom KBC-u preminule su još 2 osobe od COVID-19 bolesti. U Pulskoj galeriji Makina u tijeku je predstavljanje knjige Prekoračenja, transmedijska kultura i film Sunčane Tuksar. Film, fotografija, moda, blog, književnost, karikatura. Riječ je o mnogim jezicima komunikacije putem slikovnog iskustva, digitalnih i drugih platformi. Transmedijska komunikacija tipična za ovo digitalno doba u kojem vladaju slike. Za one koji možda nisu sigurni u značenje tog termina, samo neka se sjete Supermana. Superman je nešto što je počelo kao TV serija, pretvorilo se u strip, u film, u nastavak filma, u početak, beginning, sequel 1, 2, 3 i tako dalje. Dakle, to je ta transmedijska kultura gdje mi danas multimodalno, multimedijalno prekoračujemo iz svih mogućih platformi i jezičnih i slikovnih struktura. Knjiga se, pojašnjava Tuksar, bavi slikovnim iskustvom jer živimo u vladavini slika, a naglasak je prije svega na filmskim reprezentacijama koje se koriste kao tekst iz kojeg se crpe neki novi koncepti i znanja. Knjiga je namijenjena svima koje zanimaju mediji iz umjetničke, ali i znanstvene perspektive. Njezina primarna zadaća je, kaže autorica, da bude pristupačna i primjenjiva u praksi, jer će ju koristiti i studenti. Nogometaši Rijeke poraženi su jučer od Gorice 1-2 u prvoligaškoj utakmici 19. kola. Gol za Rijeku postigao Josip Drmić u 78. dok su za Goricu strijelci bili Lovrić u 64. te Delfi u 76. Zaslužena pobjeda Gorice je sigurno loša utakmica za nas. Nismo ušli na način na koji smo htjeli. Bili smo stvarno prazni, bez energije. Sve duele su oni dobivali stvarno. Stvarno nismo ušli način kao na koji smo htjeli i naravno da nam je jako otežala situacija. Jedan stvarno nesmotren potez Princa nam je dosta onako otežao situaciju i sa 60 minuta sa igračem manje je bilo jako teško je za izgurati. Kažem, pokušavali smo, ali kažem, zaslužena Gorica pobjedila. Rijeka je izgubila prednost na vrhu tablice, priključio se Osijek na prvom mjestu i to sa boljom gol razlikom. Posljednje jesensko kolo Osijek gostuje kod Hajduka, a nogometašima Rijeke na Rujevicu stiže Istra. Jako puno utakmica, svaka 3 dana se igraju i to se danas isto vidjelo, stvarno ostavilo je traga. Međutim, jednostavno moramo zaključiti na najbolji mogući način sezonu. Dakle, prvo se moramo svi se odmoriti od ove utakmice i onda od sljedećeg tjedna napravite sve da pobjedimo. Utakmica Rijeke i Istre igra se u subotu 18. prosinca, početak je u 17 sati.